tako beznačajna, malena, skrivena od javnosti i znatiželjnih pogleda, a tako učinkovito snažna i djelotvorna protiv raznoraznih boleština nenadmašiva, njeno je ime ljekovita biljčica. Slijez, drijen, komorač, kopriva ili stolisnik, svaki od njih pravi je zdravlju saveznik. Zraka sunca već ga nosi, rješenje za sve probleme donosi. Ajmo i mi putem zrake sunca iz Donje Voće, jer se recepti za sve zdravstvene probleme kod njih poput vina toče. Želite li vi pomoći udruzi u tom radu, a ujedno pomoći i drugima, okrenite broj 060-511-115 i donesite zraku sunca u svoj život i život dragih vam ljudi. Uvjerite se i sami što snaga prirode na svom dlanu nudi.